Jedna jako zanimljiva tema i volio bi da sada malo o njoj popričamo u skavicu par minuta vašeg vremena. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, zanimat će vas i ova tema i zato ostanite odmah za 9 sekundi. I nastavljamo. Veliki pozdrav svima. Danas ne pijem tursku, danas pijem neko smeće od instanta. Eto, čisto zaželio sam se malo da probam kako će, kako će djelovati instant danas. Nisam stvarno dugo Ovaj, šta sam htio reći? Ako pijete Tursku, evo ga, ako pijete Tursku u komentar stavite jedan, ako pijete Instant u komentar napišite dva. Znači, jedan za Tursku, dva za Instant kave. Da vidimo šta vi pijete. Ovako, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu, ovdje obrađujemo razno razne teme iz kripto svijeta. A ako ste Jumbo član kanala, onda možete sudjelovati svaku večer u našim live streamovima. Samo za Jumbo članove želim dobrodošlicu svima i naravno poziv svima vama. Najnovije vijesti iz kripto svijeta pratite na portalu www.kriptoteme.io. Tako da ako ste novi da znate, nismo samo na YouTube-u, imamo i portal. Ovako, Jako zanimljiva stvar. Mi smo puno puta do sada ponavljali više ko papagaj gdje se mi nalazimo na marketu, gdje se mi nalazimo na marketu, ponavljali smo to. Jedinu stvar koju smo više puta ponovili ovdje na kanalu je da ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet, da je ovo samo jedno moje putovanje, moja razmišljanja, da ništa nije nagovor na kupovinu, nagovor na prodaju, da vi uvijek za sebe morate donositi vaša vlastita mišljenja. Mislim da smo to ponovili najviše puta ovdje na, na kanalu. Međutim, želim vam pokazati nešto da ljudi shvate koliko smo mi rano u cijeloj priči. I bali smo, pustimo sad onu priču od prije dan, dva, cijeli stadion žvižde i Bitcoinu, znači još niko ne prihvaća Bitcoin, svi su protiv njega, svi misle da je to nešto loše, živimo u društvu koje odgaja samo poslušnike, radnike i tako dalje, nema open mind, ljudi ne gledaju naprijed gdje svijet ide, gdje se razvijamo, gdje ćemo biti za sto godina i tako dalje. Međutim, gdje se mi zaista nalazimo na marketu? Nećemo sad pokazati ni ono da je Cardano na prošlom halvingu koštao 0.04, što je mnogima neshvatljivo. Gdje se nalazimo. Međutim, ajmo gledati interes ljudi. Čak nećemo gledati sad Google, Google trendove, pa da ono koliko se nešto pretražuje i tako dalje. Ovaj puta ćemo uzeti parametar YouTube kreatori u cijelom svijetu. I ovo morate pogledati. Za mene su ovo nevjerojatni podaci. Nevjerojatni podaci. Znači, mi imamo ovdje popis 2, 4, 6, 8, 9... Tri, skoro 30, tri, 30, najvećih YouTube kreatora i mi imamo preglede. Pogledajte vi ljudi, sjećanj 2021. godine. Pazite kako je ovo sad interesantno. Sjeća li se iko onih čartova gdje smo mi bili kad je tržište eksplodiralo i tako dalje i tako dalje. Pogledajte ovdje kad je bio Bitcoin halving pregleda. 2020. godine, tamo negdje otprilike. Evo ovdje, ovdje je negdje bio halving. Ispričavam se gore dolje, ne mogu točno znati, 25. ovdje 2020. godine tu negdje. Pogledajte vi interes u svijetu za kriptovalute kad je YouTube u pitanju. I onda naravno eksplozija, market je reagirao. Banana efekt se doslovno dogodio, sve je otišlo gore, sve ono za što mnogi govore da će se dogoditi ove godine, krajem godine. Ove godine, krajem godine mjeseci, mjeseci nakon halvinga, banana efekt, eksplozija. I gdje se mi točno nalazimo? Pogledajte vi ljudi interes. Znači, nama je sad pao interes za kripto. Nakon što smo imali malu eksploziju ovaj, početkom ove godine, mi smo sada na razini pregleda u cijelom svijetu, svi kripto youtuberi u svijetu, sada su na razini pregleda iz bear marketa. Doslovno ljudi, pogledajte vi, mi imamo identičan broj, identičan interes ljudi za kripto kad je ovo u pitanju informacije, gledanje videa, upijanje, sadržaj, tehničke analize, kriptoprojekcije, kriptoistrage, prenošenje dnevnih vijesti, gostovanja, uh, rasprave, debate, bilo što vezano za kripto na YouTube-u, mi imamo situaciju da smo na pregledima kao što smo bili u bear marketu, a pogledajte ovu bijelu liniju gore, ovo vam je cijena Bitcoina. Pogledajte vi kad je Bitcoin prošli put pogađao tih 60 tisuća, kako su eksplodirali pregledi u svijetu. Znači, eksplozija. Mi smo sada na svim, ti, na svim tim cijenama, Međutim, mi nemamo interes još uvijek novih investitora, novih kupaca, novih ljudi, novih znatiželjnika, novih ljudi koji se žele educirati i tako dalje. Šta nam to govori? To nam govori da je sada tržište tu gdje je samo zato jer su ga napumpali veliki, jer su ga napumpali institucije, jer su ga napumpali najveći svjetski igrači i još nije se dogodio onaj trenutak. Nije se dogodio taj trenutak kada kreće masovno, kad svi živi kreću trpati u kripto, istraživati kripto, Pratit kripto, čitat kripto vijesti, pratit kripto youtubere, pratiti portale i tako dalje. I zaista ovo sam želio podijeliti s vama čisto da shvatite koliko smo mi rano u cijeloj ovoj priči. A kad kliknete ovdje, isti tren vas prebaciva na naš kriptoteme.io kanal. Provjerite što ima novoga od kripto vijesti tamo i mi se vidimo uskoro već u idućem videu.